Ako ste gledali seriju Sulejman Veličanstveni, vjerojatno ste se barem jednom zapitali, je li se ovo zaista dogodilo. Iako se serija temelji na stvarnim povijesnim osobama i događajima, velik dio radnje nastao je kao rezultat scenarističke mašte. Mnoge ljubavne priče, sukobi i dvorske intrige nemaju potvrdu u povijesnim izvorima. Danas ćemo otkriti koje su najveće razlike između serije i stvarne povijesti. Hurem i Leo. Mnogi se sjećaju Lea, Huremine prve ljubavi. U seriji su prikazani kao zaljubljeni još prije njezina dolaska u Osmansko carstvo. Kasnije se Leo pojavljuje u Istanbulu, a Hurem ga, kako bi zaštitila svoju tajnu, šalje u smrt. Međutim, ne postoje povijesni izvori koji potvrđuju postojanje Lea niti vezu između njega i Hurem. Većina povjesničara smatra da je riječ o potpuno izmišljenom liku stvorenom radi dodatne dramatike. Farus Hatun. Jedan od najzanimljivijih likova kasnijih sezona bila je Farus Hatun. U seriji postaje Sulejmanova miljenica i najveća Huremina suparnica. No za razliku od Hurem, Mahidevran ili Mihrimah Sultan, ne postoje pouzdani povijesni zapisi koji potvrđuju da je Faruz imala tako važnu ulogu na osmanskom dvoru. Zbog toga većina povjesničara smatra da je njezin lik uglavnom scenaristička kreacija nastala kako bi pojačala sukob između Sulejmana i Hurem. Ljubavne priče Balibega. Balibeg jedan je od najpopularnijih likova u seriji. Prikazan je kao hrabri ratnik i veliki zavodnik. Međutim, njegove ljubavne veze s Mihrimah Sultan, Abige Hatun i Armin nemaju potvrdu u povijesnim izvorima. Povijest Balibega prvenstveno pamti kao uspješnog vojskovođu i državnika, a ne po romantičnim avanturama kakve vidimo u seriji. Nigar Kalfa. Nigar Kalfa jedna je od najomiljenijih sporednih junakinja serije. U seriji ima tajnu vezu s Ibrahim Pašom, prolazi kroz brojne tragedije i čak dobiva dijete. No za većinu tih događaja ne postoje povijesni dokazi. Lik Nigar Kalfe kakvog poznajemo uglavnom je plod scenarističke mašte. Mustafa i Efsun. Princ Mustafa u seriji ima veliku ljubav po imenu Efsun. Međutim, povijesni izvori ne spominju takvu osobu. Efsun je najvjerojatnije stvorena kako bi gledatelji razvili još veću emocionalnu povezanost s Mustafom. Hurem kao glavni negativac. Serija često prikazuje Hurem Sultan kao osobu koja stoji iza gotovo svake zavjere, trovanja i smrti na dvoru. Istina je da je Hurem bila jedna od najutjecajnijih žena u osmanskoj povijesti i da je imala značajan politički utjecaj. Međutim, nema dokaza da je osobno organizirala sve događaje koji joj se pripisuju u seriji. Posebno je kontroverzno pitanje pogubljenja princa Mustafe. Neki povjesničari smatraju da su Hurem i Rustem Paša mogli utjecati na Sulejmanovu odluku, dok drugi vjeruju da je sultan djelovao samostalno. Konačan odgovor do danas nije poznat. Život u haremu. U seriji žene često slobodno ulaze u tuđe odaje, glasno se svađaju i gotovo svakodnevno sudjeluju u zavjerama. Stvarni harem bio je mnogo strože organiziran. Postojala su jasna pravila, stroga hijerarhija i disciplina. Iako su rivalstva i borbe za utjecaj postojale, svakodnevni kaos kakav gledamo na ekranima vjerojatno je bio znatno rjeđi. Odjeća i izgled. Kostimi u seriji ostavljaju snažan dojam, ali nisu uvijek potpuno vjerni modi 16. stoljeća. Žene su često prikazane s raskošno raspuštenom kosom, naglašenim dekoltajima i odjećom prilagođenom modernom ukusu publike. Stvarna dvorska moda bila je nešto konzervativnija i bliža osmanskim običajima toga vremena. Što je ipak istina. Unatoč brojnim izmišljenim detaljima, serija je vjerno prikazala neke od najvažnijih povijesnih događaja. Sulejman je zaista bio jedan od najvećih osmanskih sultana. Hurem je doista postala njegova zakonita supruga, što je bilo iznimno neuobičajeno za osmanske vladare.
Ibrahim Paša zaista je pogubljen po Sulejmanovoj naredbi. Princ Mustafa doista je pogubljen tijekom vojnog pohoda. Mihrimah Sultan zaista se udala za Rustem Pašu. A Osmansko carstvo tijekom Sulejmanove vladavine doživjelo je vrhunac svoje moći. Dakle, serija Sulejman Veličanstveni odlično je približila publici jedno fascinantno razdoblje povijesti, ali mnoge ljubavne priče, sukobi i privatni odnosi likova nastali su prvenstveno radi televizijske drame. A sada mi napišite u komentarima, koja vas je izmišljotina iz serije najviše iznenadila.